Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u još jednu emisiju Halo doktore u kojoj ćemo danas još jednom se vratiti području ortopedije. Naime, sve češće čujemo ili smo čuli da netko ima umjetni kuk ili koljeno ili da mu treba umjetni kuk ili koljeno, zapravo da ima u prijevodu protezu kuka ili koljena. Zašto su takve situacije sve češće? Što su zapravo umjetni zglobovi? Kome oni trebaju? Kome su potrebni? Zbog čega dolazi do potrebe za ugradnjom? Danas ćemo pričati sa specijalistom ortopedije, doktorom Markom Bilićem. Lijep pozdrav, doktore, i dobrodošli u emisiju. Pozdrav i hvala još jednom na pozivu. Evo, dakle, možemo reći odmah na početku da za ovakvim temama imamo sve više potrebe jer zapravo i način života sugerira da će manje više svi imati problema sa zglobovima, sa artrozom, sa hrskavicom, a netko će doći i do toga da će mu biti potreban umjetni zglob, odnosno kuk ili koljeno. Evo, za početak, što su to zapravo umjetni zglobovi, da pojasnimo našim gledateljima, i koji se sve zglobovi mogu ugraditi pacijentu? Samo da se vratim na ovo kad ste rekli da treba gledati tempo života i sve. Tu je jako važno napomenuti da su danas, da populacija je sve starija. Da jednostavno, to su stvari koje dolaze s godinama. Prije 100-200 godina prosječni životni vijek je bio puno kraći i ljudi jednostavno možda ne bi ni došli u situaciju. A sa produžljenjem života, sa produženjem životnog vijeka smo sve češće u tim situacijama da svatko u određenim godinama ima neke probleme. Da li su oni veći kod nekoga, manji, o tome ćemo vjerojatno nešto kasnije kroz emisiju. Pitali ste me što su to zapravo ti umjetni zglobovi ili proteze, kako ste rekli da se to često kolokvijalno zove. Kao što sama riječ kaže, umjetni zglob, to je zamjena za čovjekov prirodni zglob. Oni mogu biti od različitih materijala, znači došlo je do nekog poremećaja u zglobu, to ću malo kasnije pojasniti, i trebamo ga zamijeniti. Oni su najčešće danas građeni od metala i metalnih raznoraznih legura, a u cijeloj priči tu postoje neki dodaci koji su nam često od plastike, od keramike, to su neke stvari koje nam povremeno trebaju. Ali generalno možemo reći da su najčešće građeni od metalnih legura. Najčešće ono što ljudi vole čuti da je nešto od titana, to im dobro zvuči i to je istina. Većina današnjih proteza koje se ugrađuju su titanske proteze. E sad opet imamo, ovisno da li se koristi cement ili bez cementa, pa ne može sve biti ni titansko. Nekad je bolje da su, ne znam, krom, kobalt, molibden, nevažno relativno za daljnju priču. Jesu li ovi umjetni zglobovi od titana neuništivi? Što pa samo nisu možda neuništivi. Postignuta je velika razina kvalitete. To je tehnički, to je savršen toliko proizvod i se neke mjere u nanometrima, dakle, ne u mikrometrima, nego, znači, stvarno je to dobro, ali kao ništa nema nigdje ni savršenosti ni ničega, tako nema ni ovdje, jer ne ovisi samo to ni o materijalu. Ne mora nužno vrhunski materijal značiti nešto dobro zato što može biti reakcija tijela drugačija. Znači, tu moramo pomiriti puno varijabli da rezultat, konačan položaj tog zgloba u tijelu bude dobar i da ga tijelo dobro primi, ajmo reći. Tako je s vremenom se došlo do ovih materijala koji se koriste danas, to je značajno uznapredovalo u posljednjim desetljećima. Trebamo tu još reći, kad smo pričali, što su to zapravo zglobovi, ono što ljude često zanima, a to je kako se oni fiksiraju u tijelo. I tu su te dvije najčešće metode, cementno i bezcementno. Znači, cementno, postoji nešto što se zove koštani cement, kao i cement u građevini, to je nešto što fiksira, što čvrsne i zapravo je to jedna poveznica između kosti i ovog metala, ajmo reći. Postoji nešto bez cementa, što je ljudima čudo, kako će to biti fiksirano? Biće fiksirano tako da će to biti, da će kost s vremenom kroz neku rehabilitaciju urasti u okolinu ili u samu protezu, jer je ona tako dizajnirana, i da će ona zapravo, da će tijelo je učvrstiti do kraja. Mi postignemo za vrijeme operacije primarnu neku fiksaciju da to stoji, a onda dodatno tijelo to osigurava. Ne bi ovdje širio priču da li cementno, da li bezcementno. Znanost do danas nije rekla što je bolje. I tek će u idućim desetljećima se pokazati na velikom broju ljudi što je bolje i da li uopće nešto bolje, možda su jednaki. Kod nas u Hrvatskoj trenutno su uglavnom proteze koljena cementno ih radimo, a proteze kuka bezcementno i cementno popola, i tu je jedina razlika da ćemo bez cementa raditi kod nekog u prosjeku mlađeg, da nam je kasnija eventualna izmjena lakša jer ne moramo razbijati taj cement, pa nam je lakše staviti drugu protezu. Pitali ste me još ovdje, šta je bio drugi dio pitanja? Dakle, koji se sve zglobovi mogu ugraditi tako je, pacijentu? Tako je, koji sve zglobovi? Svi zglobovi. Znači, doslovno, danas vam se u svijetu rade svi zglobovi, mali ovi zglobovi prstiju.
kod artroza velikih, kod propadnute hrskavice, kod velikih bolova se rade. Međutim, ništa još nije, nijedan zglob nije došao do te skoro tehničke savršenosti, bi rekao, uvjetno rečeno savršenosti, kao zglobovi kuka i koljena, koji su igrom slučaja i najčešće se mijenjaju. Tako da danas mijenja se i rame, mijenjaju se, kažem, doslovno svi, može se mijenjati gležanj, lakat, sve, ali mi danas dolazimo do toga da je tu potrebno još puno vremena proći da se postigne jedna razina tehničke savršenosti i da postignemo rezultat kojem težimo. Uvijek je rezultat da riješimo čovjeka tegoba, kakve god on ima, to je najčešće neka bol i nemogućnost nečega da radi. A kod kuka i koljena, kako je to s vremenom bilo jako nužno i potrebno, to se razvijalo, došli smo u tu situaciju da su to jako uspješne operacije. Ja bih se tu fokusirao danas na ta dva velika zgloba, jer je to u principu, evo kod nas u mojoj ustanovi gdje radim, to je 95% posla kad pričamo o tim protezama. Ima još drugog posla gdje nisu te proteze, ali to je 95% i tu ćemo se zadržati, jer je to ono što ljude eventualno može najviše zanimati. Dobro, kada onda, kad govorite da je 95% zapravo riječ o tim protezama, kada i zbog čega dolazi do potrebe za ugradnjom umjetnog kuka ili koljena? Što je tu posrijedi oštećenje hrskavice? Da li su tu možda bolovi koji natjeraju pacijenta do te mjere da mora jednostavno zamijeniti ono kao kod auta rezervni dio? Je. Sad ste rekli zapravo jedno i drugo je točno. I oštećena hrskavica, znači nije ono neka zabluda je često da je propao, što je propalo u zglobu, da li je to kost. Zapravo je oštećena hrskavica, nije došlo do puknuća kosti ili nešto slično. A hrskavica se u zglobovima nalazi na površini kostiju. Znači na onim krajevima, na površinama i tvore dvije kosti u principu zglob. Hrskavica ta kad se podere, ljudi misle, aha, to je kao i, često ljudi misle, ne svi, ali misle, aha, to je kao i kost, pukla je, zarašće, pa ću nositi. Nema, jednostavno, hrskavica je tkivo koje se ne obnavlja. Odnosno, ima jedan minimalni kapacitet obnavljanja, ali to je za ovu priču nevažno, zato što je nemoguće da se obnovi. I tad vi ljudima u nekom trenu morate reći, to je trajno stanje, idemo na to i težit ćemo i nadati se da neće ići u pogoršanje. A ako ide u pogoršanje, opcije su i ovo o čemu smo počeli pričati, ugradnja umjetnih zglobova. Što je sa hrskavicom? Hrskavica. Je li ona počinje već od rođenja trošiti se ili postoji nekako? Pa načelno i ne i da. Recimo, ajmo onako čisto reći kako nas uče da povučamo negdje crtu da će ljudi svi stariji od 30 godina imati makar malo potrošenu hrskavicu. Da li se ona mikro troši? Troši se i ne troši se. Neko ima ozljedu ranije, neko kasnije, ali u prosjeku i vi i ja evo, imamo u cijelom tijelu negdje makar neki minimalni stupanj oštećena hrskavice u nekim zglobovima. Treba reći da ta hrskavica nije jedino. Zašto ona propada, mogu malo kasnije objasniti, ali ona kad počne propadati, događa se posebno kad počne jako propadati, dolazi do drugih promjena u zglobu. Pa kost reagira, pa stvara kost neke izdanke, šiljke koje opet smetaju na svoj način. Znači, tijelo pokušava nešto popraviti. Pa se upali zglobna ovojnica, pa boli upala, pa se tu se svašta nešto događa. I u konačnici je rezultat, mi moramo čovjeku pomoći. Ono što ste drugo rekli, s čim se čovjek javlja. Možda je propadnuta hrskavica, možda ga cijeli život ne boli. Ali ako ga boli, on ima, posebno u uznapredovalnim fazama, ima problem boli i oštećene funkcije toga zgloba ili umanjene funkcije toga zgloba. Pa taj zglob s vremenom postane deformiran, bolan, ne može raditi, recimo u koljenu ne možete do kraja ispružiti nogu, ne možete je sakupiti u kuku. Tipična stvar s kojom vam ljudi kažu da su odjednom primijetili da ne mogu nogu preko noge staviti, zato što su ograničene su kretnje, ove rotacije u bedru, u kuku. I jednostavno ljudi dođu, doktore pomozite, boli me i vidim da nešto ne štima. M se deformiralo, M nemam funkciju kakvu sam do sad imao. A sve to utječe na njihov život svakodnevni. Zapravo onda se vama pacijenti javljaju tek kad osjete bol. Pa tako je, jer ne mogu ni znati da im je nešto propalo ako nemaju neku manifestaciju, jer ne može, niti je potrebno da se javljaju, ne može se tu ništa strašno dogoditi. Niti je uvijek ta hrskavica puno propadnuta. Vi imate nekad malo propadnutu hrskavicu, pa se nešto malo upali uz to, pa s nekom malo tabletom prvo, pa ili nekom injekcijom, recimo u koljeno možemo dati običnu tu takozvanu blokadu, ili sa fizikalnom terapijom možemo postići puno. I možda vam se ti ljudi više nikad neće javiti. Možda je to bila jedna epizoda, možda je to propadanje stalo na tome mjestu i gotovo. Postoji li tu uopće nekakva prevencija ako je netko recimo sklon tome ili može očekivati ili zbog načina života ili možda zbog genetskog nekog nasljeđa, može li očekivati, odnosno može li ići na nekakvu prevenciju?
A prevencija koju u svemu postoji, ali mi ne možemo znati što je ta, kome će ta prevencija pomoći. Zapravo se vraćamo na ono da bi svi trebali živjeti po nekim postavkama zdravog života i da je onda šansa manja da će se, neće ni svi oni spriječiti propadanje hrskavice, ni će svi oni koji pod uvjetno rečeno navodnike loše žive razboliti se od hrskavice. Ali recimo, zdrava prehrana, redovita fizička aktivnost su nešto što svakako koristi i zglobovima. Pa naravno, u prosjeku će, koliko god to ružno zvučalo, mršavije ljudi će imati manje problema s globovima nego oni koji su pretili, koji imaju 30 kila viška. Dakle, zato što je opterećenje manje. A tu dolazimo, kasnije ćemo pričati malo o tome zašto je uopće to nastalo. Dobro, kako se onda recimo to oštećenje može vidjeti? Koja je to dijagnostika koja se koristi? Pa recimo, interesantno, danas u moru tih dijagnostičkih pretraga koje postoje i svi nešto pričaju o raznoraznim pretragama, ovdje nam je u većini slučajeva još uvijek dovoljan obični rengen. Znači, rengenom poslikate zglob, kuka, koljena. Kod koljena, eto, napomena što često i neki zdravstveni djelatnici mimoiđu, pa mi moramo ponavljati bez razloga, koljena treba pod opterećenjem slikati, dakle stojeći. Već se tu vidi ta, možemo se očitovati o stupnju propadnute hrskavice i već mi tu možemo pacijenta informirati i orijentacijski mu reći što sad raditi, što u budućnosti i na kraju krajeva što može očekivati kroz par godina. Je li bolje možda tu magnetska rezonanca pokaže kad govorimo tu o dijagnostici? U konkretno u ovim slučajevima ne. Ona nam je korisna za neke druge stvari. Ovdje mi nikad kod propadnute hrskavice u kuku u koljenu, neću reći nikada, ali 95% slučajeva dovoljena nam je obični rengen. Magnetska rezonanca nam može pomoći u nekim stvarima, ali mislim da je ona nepotrebna i mislim da bi tu došli do onoga pretjeranog dijagnosticiranja da potvrdimo nešto što već znamo. Dobro, dakle, rekli smo već svi s godinama, imamo barem malo oštećenu hrskavicu i zapravo znači li to da ćemo mi u budućnosti kad tad zatrebati možda takve zahvate ili, evo, je li to se svima piše? Pa ne piše. To svi mi imamo, to smo već se dotakli, znači u nekoj dobi, ali to mogu biti beznačajne promjene i to ne treba niti liječiti ako čovjeka ne boli ili ako ima neke male tegobe, a mi to i rengenski dokažemo da su to relativno male tegobe i to ćemo riješiti običnim lijekovima za bolove, fizikalnom terapijom, možda nekom tom injekcijom, ali tu je velika šansa da ćemo tada riješiti problem. Da li će nekome to krenuti u pogoršanje, to ćemo vidjeti, javit će se čovjek opet, a uopće ne mora značiti da ćemo svi doći do umjetnog zgloba. Puno je faktora, puno je varijabli i što je više nekih rizičnih faktora ispunjeno, veća je šansa da će neko to trebati, ali koji sve u životu je statistički, neko hoće, neko neće. Tako, na primjer, imamo, ne znam, predispoziciju neke prirođene deformacije koje uopće ne moraju biti vidljive oku ni ništa, jednostavno u zglobu je tako da je zglob taj opterećeniji kroz život. Ljudi koji su imali učestale mikro neke ozljede kroz sport, kroz neku aktivnost, ljudi koji su puno fizički radili, ljudi koji su imali lom, na primjer, kosti za vrijeme ono, prometnoj nezgodi, pa je to zaraslo, ali to opet nešto promijenilo, pa će se za 20 godina manifestirati kroz propadnutu hrskavicu. I neki faktori koje možemo utjecati, tipa kao što ste vi rekli malo prije, prehrana, dakle, zdravija prehrana, zdraviji život, rekreacija, neka fizička aktivnost, održavanje jednog zdravog života, a genetika neka, nešto smo i naslijedili, to je teško mjerljivo. Pa eto, to pripisujemo nečem, eto, genetskoj predispoziciji, ali na genetsku predispoziciju se da utjecati nekim faktorima. Tako da, generalno, što je više ovih rizičnih faktora uključeno, veća je šansa, ali to ne mora biti pravilo. Dobro, kad već netko dođe do tog stadija da mora jednostavno ići na operaciju, zapravo što se prije operacije sve skupa radi? Je li u pitanju nekakav poseban postupak, priprema, komunikacija s pacijentom, kakva je? Generalno, kako bi rekao, treba ljude na vrijeme pripremiti. Ne valja čovjeku na prvom pregledu reći vi za 5 dana trebate ili za mjesec dana ići na veliku takvu operaciju. To su velike operacije. Čovjek mora biti, ljudi ne znaju, ne bi ni ja znao da sam samo doktor neke druge struke, a kamoli da nisam uopće doktor. Znači, ne bi ni ja znao puno o tome. I sad vi ljudima morate reći što je propadnuta hrskavica, da se ona ne može obnoviti, da je tu mogućnost velike operacije, možda za 3 mjeseca, možda za 3 godine. Mi kod nekih mlađih već vidimo da su oni potencijalni kandidati za 5 godina, ako je to krenulo već tako rapidno u nekoj mlađoj dobi, da će biti kandidati za umjetni zglob. Zašto ih ne bi pripremili? A iskustvo je pokazalo i znanost je dokazala da priprema koliko fizička, da je neko spreman i sve je važna i psihička priprema, da je čovjek spreman na to jer će lakše ući u samu operaciju, u samu rehabilitaciju i lakše će se vratiti svom normalnom životu kasnije. A po pitanju
nekih drugih stvari, često operiramo ljude neke starije životne dobe, ajmo reći. A to opet podrazumijeva da imaju i nekakve bolesti. Tako je, upravo to. Ako neko ima preko 70 godina, većina njih ima makar povišen tlak, neko ima šećer, neko probleme sa štitnjačom, nevažno. Zato se napravi jedna, što mi zovemo preoperacijska obrada. Prije operacije se izvade određene pretrage, krvi, urina, pregled interniste ako treba, rengen srca, pluća, i na kraju sa svim tim nalazima čovjek dolazi kod anestezijologa, koji je često i podcijenjen u cijeloj priči, a on je zapravo taj koji odlučuje da čovjek može na operaciju, da je rizik prihvatljiv, ajmo reći, sa svim tim bolestima, koji će mu korigirati malo nešto i dovesti te njegove bolesti na razinu kontrole, i koji će u krajnjoj liniji ga i uvesti u anesteziju i izvesti iz anestezije. A to moram reći jer mi je to i dan danas smiješno da ljudi često misle da je doktor anesteziolog, da je to neki tamo tehničar koji sjedi pored njih, i to isto trebamo razbijati tu famu da je on i jednako, ako ne i važniji, nego mi koji to operiramo. Dobro, nije jednostavno prihvatiti to. Vjerujem da i znate iz iskustva u kontaktu i komunikaciji sa pacijentima kad im kažete da moraju ići na operaciju. Pa nije jednostavno, ali baš zato ta dvosmjerna komunikacija. Danas cijeli svijet bruji da više nema toga da vi odlučujete nešto pacijentu i to, nego mora biti dvosmjerna komunikacija, partnerski odnos između vas i pacijenta. Pacijent određene razine mora razumjeti to sve njemu razumljivim jezikom, nismo svi jednako da možemo to razumjeti, i da dolazimo u situaciju da on odlučuje kada. Na kraju krajeva on zna koliko ga boli bolje nego ja. On će reći u nekom trenu, aha, doktor mi je rekao da imam tu opciju, a više sam me boli, više mi ništa ne pomaže. Pitam to napraviti kad mi je rekao da će mi biti 90 ili 100% bolje. Prihvatit ću te rizike o kojima smo pričali. Dobro, sad se već moramo polako naprijed ubaciti pa pričati malo i o tome postoperativnom dijelu. Dakle, što nakon operacije, evo recimo da naši gledatelji slušaju, gledaju, je li u pitanju ležanje, vježbanje, što se traži? A u dvije riječi reći, rana rehabilitacija, brza rehabilitacija, sve pod nadzorom naravno. Ljudi misle da će ležati u krevetu 7 dana, nekada nema. Već taj dan operacije ili iduće jutro sjedite na krevetu, idući dan se dižete, stojite, pokušate napraviti par koraka uz pomagalo, to je hodalice ili štake, i uz nadzor fizioterapeuta. Fizioterapeut vas uči što i kako dalje raditi. Pacijent komunicira dalje s vama. Zapravo ne smijemo nigdje tu promašiti nešto, ne smijemo napraviti grešku. To je jedan multidisciplinarni pristup od ulaska pacijenta u bolnicu. To se opet zanemaruje. Dakle, svi smo jednako važni. Ja sam napravio operaciju, ali što to vrijedi ako je neko drugi nešto učinio prljavim, nesterilnim? Znači, jako nam je važno kvalitetno osoblje u operacijskim dvoranama. Fizijatri, liječnici koji odlučuju kako će se to nakon operacije, kako vježbati, u kojem smjeru, fizioterapeuti uz koje pacijenti to provode, medicinske sestre koje su 24 sata dnevno sa pacijentom i vode brigu o svim potrebama pacijenta. Znači, jedan multidisciplinarni pristup ili jednostavnije rečeno timski rad gdje svako moramo odraditi svoj dio posla, a bilo koji dio posla ako se ne napravi kako treba, rezultat se može znatno ugroziti. Onda to već zapravo i sugerira da su i rezultati dobri. Jesu. Koliko god smo, sad smo mi tu možda napravili famu, nastrašili ljude, te ima ovo, te ima ono, to velike operacije, ali rezultati su izvrsni. Znači, kad nekoga boli toliko jako da mu ni tableta nijedna, popiju 3 različite tablete da im djeluju, ništa ne djeluje. I dolazite u situaciju da se kroz zadnjih 100 godina ili ne znam koliko se to razvijalo da je došlo do ovoga kako je razvijeno danas. Vi imate interesantan podatak, prije 3 ili 4 godine je jedan od najuglednijih znanstvenih medicinskih časopisa u svijetu, Lancet, proglasio ugradnju umjetnog kuka operacijom 20. stoljeća. U cijeloj medicini, ne u ortopediji. Znači, u odnosu na koliko je taj problem prije bio izražen da mu ne možeš pomoći, a koliko smo mu riješili problem. Ljudi s operiranim kukom danas igraju tenis. Andy Murray je imao 2 operacije, na oba kuka je imao operacije, mislim da s jedne strane ima sigurno umjetni kuk, za drugu ne znam, i on se dalje održava u profesionalnom tenisu. A mi onda ne možemo reći da neko tu prosječan, a u cijelom svijetu radi se isto, slično. Znači, kod nas neko može sutra s njim igrati tenis, makar rekreativno, ako je mlađi. Evo nas blizu samo kraja. Dobro. Emisije, još za kraj. Možda ono što će možda i zaintrigirati naše gledatelje u minutici, možda postoji i čujemo zapravo da u zadnje vrijeme ima mogućnost liječenja oštećene hrskavice s matičnim stanicama. Kratko, može, ne može? Ne može, definitivno ne može, ali može nešto privremeno pomoći. Tu se često čuje ono,
Obnova Hrskavice. Nema. Ko obnovi Hrskavicu, ko to nađe, dobit će Nobelovu nagradu za medicinu, ja ću dobiti otkaz. Jer neću imati što raditi. I svi ortopedi. Znači, nama je većina posla vezana tih velikih operacija uz propadnutu Hrskavicu. Tu je, industrija je jaka, oni nešto guraju, to ima neku pomoć, ali treba ljudima reći koji imaju volje to plati. Ako vam i pomogne, to će biti privremeno. Tu nema trajnog učinka i to jednostavno nazvati stvari njihovim pravim imenom. Evo, mislim da smo zaokružili cjelinu od početka do kraja. Pa mislim da jesmo dovoljno. Je. Može se puno pričati, ali evo. Hvala na gostovanju. Hvala vama još jednom na pozivu. Eto, poštovani gledatelji, danas smo pričali o ortopediji, umjetnom kuku i koljenu. Gledajte nas ponovo u emisiji Halo doktore. Do iduće emisije. Lijep pozdrav.